I cijelo ovo vrijeme korona pandemije s nama je Prima. Prima nije prestala raditi, sad su trgovine naravno i otvorene, pa možete posjetiti njihove prodajne salone, ali cijelo vrijeme smo pratili vaš rad i kroz kataloge, kroz web prodaju. Pridružila nam se Tea Tadej, voditeljica dizajn tima Prima grupe. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i dobro nam došli. Hvala. Evo, Davor je sažeo ukratko novosti. Dakle, bila je samo online prodaja, sad ste napokon i u svim salonima. Upravo tako. Ovaj put možemo pozvati sve zainteresirane da nas posjete u svih 58 Prima salona. Iskustvo sigurne kupovine očekuje vas u Prima salonima diljem Hrvatske, a svima su u potpunosti provedene sve tražene mjere. Sve posjetitelje očekuju naši stručni prodajni savjetnici koji će se pobrinuti za iskustvo ugodne i sigurne kupovine. A kao što smo spomenuli, tu je i naš web shop za najsigurniju kupovinu, onu iz udobnosti vašeg doma. A razgovarat ćemo danas o vašim novitetima. Jeste li stigli dizajnirati, imali novosti? Ima, upravo tako, ima novosti, ima novih dizajna. U Primi se uvijek trudimo pomaknuti naše granice i ponuditi nešto novo. Imamo tu sreću da se cijeli proces razvoja proizvoda odvija unutar Prime. Dizajneri dizajniraju, nakon toga naše proizvodnje i proizvode sve te naše ideje i skice, pa imamo uvjete da možemo uvijek ponuditi nešto više za naše kupce. Kada kupujemo namještaj, imamo želju da postignemo jednu stilski usklađenu cjelinu u našem domu, u svim prostorijama, da ispričamo neku priču i u krajnjoj liniji da unesemo dio svoje osobnosti. Prema tome Prima svojim proizvodima želi olakšati taj proces, odnosno na jednom mjestu možete pronaći sve programe s kojima možete opremiti cijeli dom u jednom dizajnu, u jednoj boji. I onda baš ono sve, i kuhinja, i dnevni, i spavaća soba, sve ide u tom istom. To ne moramo se bojati kako ćemo uskladiti, ne znam, sivu kuhinju sa dnevnim boravkom u nekoj drugoj boji. Upravo tako. Znači, osmislili smo više takvih programa u različitim stilovima, a najbogatiji u elementima je naš program Davos. On naime nudi da u jednom stilu opremite cijeli dom. Tako Davos nudi namještaj za opremanje doma, počevši od predsoblja, pa preko dnevne sobe i blagovonice i skroz do spavaće sobe. Da, regal, komoda, blagovanski stol, stolice. I sad to je ono vječno pitanje, ili sve u jednom tonu ili svaka soba drugačije? Da, može biti tako, ali uvijek imate onu jednu nit koja vas može provoditi kroz cijeli taj interijer. Obično se mi odlučimo za jedan dekor korpusa, pa onda recimo je on u jednom dekoru, a onda fronte možete mijenjati po prostorijama, negdje svjetlije, negdje tamnije, negdje zagasitije, da vam taj interijer izgleda skladno i usklađeno. Naši programi dizajnirani su tako kako bi se što bolje prilagodili individualnim potrebama, a sami definirate uz kombinaciju elemenata i boja kako će izgledati vaš regal, komoda, blagovodski stol, stolica. Znači sve može biti usklađeno tkaninama, materijalima i bojama. Ono što veseli je da imate i primamljivu srijedu. Da, imamo primamljivu srijedu, to je danas. U svih 58 salona diljem Hrvatske obilježavamo primamljivu srijedu, što znači da za naše kupce nudimo uštedu od 40% na sve naše tapecirane garniture za dnevne sobe. Samo danas u Prima salonima i na našem web shopu je ponuda po 40% svih naših garnitura, tako da si baš svatko može pronaći ponešto za sebe. A ima i nešto besplatno, to je besplatna izmjera, to je vaša specifična usluga dolaska u dom. Tako, imamo više tih besplatnih usluga, stručno savjetovanje, izmjera vašeg doma, te izrada idejnog rješenja opremanja. Dolazite kod naših stručnih prodajnih savjetnika i sa svojim prostorom oni vam pripremaju idejno rješenje, izlaze na izmjeru u vaš dom, te vam mogu dizajnirati baš svaku prostoriju u vašem domu. Kad smo kod besplatnog, imate i besplatni katalog. Imamo. Razvijali smo katalog u kojem nudimo cijelu kolekciju našeg novog asortimana. Ona je obogaćena ne samo novim asortimanom namještaja, nego i dekoracijama za dom Coco Maison. Možete ga besplatno naručiti putem našeg web shopa ili na broj telefona 01 333 0202 ili ga možete pokupiti u jednom od naših otvorenih salona. U svakom slučaju onaj ko se odluči nabaviti ga putem web shopa ili naručiti ga preko telefona, besplatna je dostava apsolutno na vašu adresu. Dobro, lijepo je da su neke stvari besplatne, a lijepo je da su neke stvari primamljive srijedom. Hvala lijepa. Pozivamo gledatelji i da vas posjete, odnosno da vas potraže na internetu. Hvala. Hvala vama.